5 mjeseci je prošlo, znači nemate puno baš odluka gdje stavite 5 mjeseci vremena dok nešto ne stupi na snagu. Mislim da je bilo dovoljno vremena da se tu zauzme stav jasno da li ta odluka skladi sa zakonom ili ne, mi smatramo da jest. Sud je donio odluku kojim je zapravo kupio vrijeme da donese odluku o zakonitosti. Ja se samo nadam i zbog interesa grada, odnosno gradskog proračuna, i zbog interesa korisnika vjerovatelja projekta koji su isto sada neizvjesni, da će sud što prije donijeti odluku. A nakon toga ćemo vidjeti koji su naši pravni lijekovi instrumenti da se dalje time bavimo. Ja ponavljam da bi odluka suda da je ta odluka skupština protuzakonita bila jedan ozbiljan presedan. S obzirom na sve druge, pa i zakone, ali ne govorimo o zakonu, nego odluci skupštine, gdje se revidire različite naknade za različite društvene skupine, smanjuju itd. I tu upravo radi sad ova vlada HDZ-ova. Mislim da, ponavljam, ja teško mogu shvatiti da može biti situacija, evo daću jedan primjer, to bi značilo da jedan gradonačelnik na odlasku može skupštini predložiti da se 20.000 kuna daje mjesečno 100.000 građana grada Zagreba sljedećih 15 godina i da se to izglasa i dođe novi gradonačelnik ili gradonačelnica i to može očekivati sljedeća 4 gradonačelnika 15 godina. Znači to je jednostavno, bez obzira na financijsku situaciju u gradu, gradskom proračunu, to je jednostavno i apsurdno.